Dakle, ovdje smo da poručimo kako Hrvatska mora biti odlučnija u borbi protiv zagađenja plastikom. Imamo priliku postati predvodnica u borbi protiv zagađenja plastikom u Europskoj uniji. Međutim, pokazalo se i ministarstvo izrazito trovim, te već sa prvim mjerama koje prenosi Europska direktiva kasnimo. Stoga pozivamo ministarstvo ovim putem da bude ambicioznije u izradi novih mjera u sklopu Zakona o gospodarenju otpadom. Također, direktiva o jednokratnoj plastici izričito spominje da se jednokratna plastika ne bi smjela mijenjati sa drugim jednokratnim predmetima. Stoga ovom akcijom poručujemo da je pravo rješenje ponovna uporaba, odnosno višekratna rješenja. To se odnosi i na uvođenje mjera koje bi to i potaknulo, jer se to neće desiti samo od sebe. Dakle, neke od tih mjera koje potiču ponovnu uporabu su određivanje obveze upotrebe višekratnog posuđa na ugostiteljskim objektima ako se konzumira hrana i piće na licu mjesta. Također veća, odnosno obveza trgovaca da imaju više proizvoda u rinfuzi. Osim toga, treba se regulirati i pitanje javne nabave, dakle da se spriječi to, pogotovo u javnom vlasništvu, da se spriječi to da mi imamo sjednice sabora na kojima zastupnici i zastupnice piju iz jednokratnih plastičnih boca i slično.